dan, pozdrav svim gledateljima Moto ekspedicije. Evo, nalazimo se u auto akustike Varnice, a pri samom dolasku htjeli smo vam pokazati kako to izgleda na istom motoru, ali sa ksenonima ili bez. Kako se ugrađuje i nešto više o ksenonima u radioni kod našeg Ante. Evo, kao što smo i rekli u početku, nalazimo se u auto akustici Varnica. Firmi koja ugrađuje ksenone, chip tuning, audio i video opremu za auta. Nešto više o cijelom tom spektru programu ugradnje u auto reće nam sam vlasnik Ante Varnica. Ante, pozdrav, drago nam je, pozdravljam te kao jednoga našeg sponzora, čovjeka koji si omogućio Moto ekspediciji da se svjetlije vidi u noći, a isto tako omogućio si i putnicima oko svijeta da na putu imaju siguran pogled u noći. Da, pozdrav svima gledateljima, evo nalazite se tu, znači danas ćemo ugrađivati ksenon svjetla u motor koji ide na put oko svijeta, jeli? Inače kao firma se bavimo ugradnjom autoakustike, dodatne opreme za automobile, ksenon svjetala, parking senzora, dakako i chip tuninga uz to sve. Na samom dolasku vidjeli smo da je stvarno velika razlika između svjetala koje si ti meni ugradio pre nekih mjesec dana, s kojima sam ja stvarno prezadovoljan i što je najbitnija stvar, mogu voziti pod crnim vizirom. Strom sam ima jako dobra svjetla i velika je razlika. Osim ovih svjetala koji su nama ugrađeni, ugrađuju se svjetla sa još nekim dodacima. Tako je, inače imamo u ponudi Big Xenon svjetla, znači svjetla sa Big Xenon projektorskim lećama koje ugrađivamo, znači u farove koji nemaju leće i tako, znači imamo dosta tih modela, jeli, koji radimo. Kao što vidimo, mobitel stalno zvoni i to je znak da je firma radi punom parom i da jednostavno nemaš mira. Hvala ti uopće što sam odvojio ovo malo vremena, ali znamo da si stvarno prezauzet. Koja svjetla ćeš ugraditi, da li će biti ista kao što su kod mene? Ugradit ćemo Big Xenon svjetla sa digitalnim balastima, znači Big Xenone bijele verzije 5000K. Ne znam šta da rečem o njima, znači to su Xenoni i Big Xenoni, kratko i dugo u jednome, digitalni su balasti, vamo reći iz našeg asortimana nešto najbolje što imamo u ponudi, jel? Jedno pitanje koje je dosta naši, svi ljudi koji prate MEC, postavljaju jedno pitanje, a to je prolazak na tehničkom pregledu. Da li ima ikakvih problema kod prelaska tehničkog pregleda? Pa što se tiče zakona, za sada nema i nikakvih problema. Normalno, mi to regularno sasvim uvozimo. Što se tiče ugradnje, znači potrebno je da ksenon svjetla budu, znači, bijele boje ili nebesko-plave boje, ne smije biti preplavi, znači to se odnosi na 5000 i 6000 kelvina, da instalacija bude uredno posložena, da sve bude učvršćeno i sukladno zakonu, jeli, kako oni nalažu, što su oni rekli, CVH što je izdao. Jeli. Još jedno pitanje, to nam je postavio naš Skuco. Inače, to je najzanimljivije pitanje ljudima koji prate naš forum, a to je neka orijentacijna cijena. Znam da je jako teško reći, nisu svi motori isti, ali kolika otprilike neka cijena za, evo uzet ćemo FZ6, neki standardan motor, koliko otprilike cijena dođe? Znači, imamo ksenone u ponudi od nekih 600 kuna, znači pa do 1000 kuna. Znači, ovisno od kvaliteti, jeli? I svemu. Znači ja uvijek svojim kupcima savjetujem da kupe kvalitetni ksenon set. Znači apsolutno s njima nikakvih problema. To traje po 3, 4 do 5 godina. Znači poslije ljudi, stranke imaju samo dužnost promijeniti žarulju i to je to. U biti i čak i u tome roku nemamo reklamacija, jel? Znači a što se tiče ovih jeftinijih setova, normalno, jel? Koliko para, toliko muzike, da. To je hvala Bogu, jel? Jer tržište naše tako da jednostavno na tržište svega ima, jel? Mi se svakako možemo pohvaliti da Moto ekspedicije i putnici oko svijeta voze na najskupljim svjetlima i daleko najkvalitetnijim. U početku priče rekao si, pozvao sam jednu vrlo zanimljivu stvar, a to je chip tuning za motore. To je nama vrlo, vrlo interesantno. Možeš nam nešto reći o tome? Od prije godinu dana radimo chip tuning na automobilima, znači na autima, a nedavno imamo u ponudi za motore. Znači to je sad tek novo, tu smo i mi novi početnici, jeli, ali normalno sve u suradnji u dogovoru sa kupcima,
to treba testirati, probati pa da vidimo šta je od toga. Jel? Ali što se tiče chip tuninga za automobile, to mislim da radimo sa firmom SM Chip Tuning i oni su daleko najbolji za sada na tržištu na području bivše Jugoslavije. Jel? Naveo bi svakako jedan podatak da je jedan jako, jako skupi audio došao u tvoje ruke, što samo govori sve o tebi, o tvojoj firmi. Znači, ljude nije strah dovesti jedan skup auto od milion kuna. Da. O kojem se auto radi? Pa radilo se od Audi R8, jel? Njega smo radili smo na primjer jučer to bio je tu i novi Touareg, chip tuning smo na njemu radili na Audi A8, sve od jedne te iste stranke, jel? Oba dva su automobila, jel? Šta u biti ljudi trebaju napraviti da bi ti ostavili motor da napravi chip tuning na motor? Pa sad to trenutno istraživanje, znači dolazi do reprogramiranja tvorničkog procesora, znači njegovog EEPROM-a. To je jednostavno ide, to je još, ajmo reći, u fazi istraživanja, je li? To jednostavno bi trebalo sa ljudima probati te neke stvari da vidimo, znači u suradnji sa strankama, u dogovoru s njima, je li? Da vidimo. Možda Moto Ekspedicija bude prva koja će na Stroma i na TDM-a pojačati motore preko chip tuninga, to ćemo u dogledno vrijeme vidjeti. A sada idemo vidjeti gdje se to radi i šta ćemo ugraditi na ovoga Stroma. Pa onda krenimo u servis. Evo, nalazimo se u trgovini Auto Akustike Varnica, mjestu gdje iza mene možete vidjeti zvučnike i svitla, znači kompletnu opremu za koja je ugodna uhu, oku i očima u vašem automobilu. U ruci držim uređaj koji će biti ugrađen u motor Patrika. Znači, u ovaj motor ćemo ugraditi ovaj malo veći dio. Zašto malo veći? Imate veći i manji. Ovaj se inače ugrađuje u auto, ali zbog velikih vibracija koje se očekuju na putu oko svijeta, znači po svakakvim makadamskim putovima, bit će ugrađen ovaj malo kompaktniji i jači uređaj. Nakon trgovine idemo u radionu i na rastavljanje motora. I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. A sugar and spice. I feel nice. A sugar and spice. I feel nice, a sugar and spice.
I na samom kraju ove reportaže o autoakustici Varnica, pozivam vas da dođete, posjetite ovaj prodajni mali centar u kojem možete stvarno nabaviti sve što vam je potrebno za ugodnu vožnju, a što je nama najbitnije u ovome trenutku, znači da u noći vidite kao po danu. Hvala i posjetite autoakustiku Varnica.